Dragi učenici, danas ću pokazati kako rješavamo linearne jednadžbe s jednom nepoznanicom u kojima se pojavljuju zagrade. Evo prvi primjer izgleda ovako i vidite da ovdje imamo zagrade. U prijašnjim primjerima koje smo rješavali prethodnim lekcijama nisu se pojavili zagrade. Niste imali zagrade. No, prije nego što krenemo na rješavanje ovog zadatka, idemo se prisjetiti kako rješavamo zagrade. Znači, vidjeli smo i kod cijelih i kod racionalnih brojeva, nije vam to neka novost, ali ajde idemo se prisjetiti. Na primjer, kada je zadan ovako zadatak minus, pa zagrada, 2 plus 3. Mi to možemo riješiti na način da prepišemo minus i da zbrojimo izraz unutar zagrade. 2 plus 3 je 5, jel tako? I rješenje je minus 5. Ali to isto možemo riješiti na način da se prvo oslobodimo zagrade, jel tako? Pa kada je ispred zagrade minus, tada, znači uočite, ovdje je ispred zagrade minus. Kada je ispred zagrade minus, tada se tada brojevi unutar zagrade mijenjaju predznak. Znači, taj minus se briše i zagrada se briše, ali brojevima mijenjamo predznak, pa ćemo imati minus 2 i plus 3, zbog ovog minusa postaje minus 3 i rezultat je minus 5. Znači, dobili smo opet iste rezultate, ali evo, ovo se može izračunati na dva načina. Na primjer, ako imamo ispred zagrade plus, a unutar zagrade recimo imamo minus 2 plus 3, mi to možemo izračunati tako da ovaj plus prepišemo, pa stavimo plus i izračunamo vrijednost zagrade. Vrijednost zagrade minus 2 plus 3 je 1. Znači rezultat je 1. Ovaj plus smo mogli izostaviti. No, ovo možemo riješiti i na način da prepišemo brojeve prvo kako bi se oslobodili zagrade, ali ako je ispred zagrade znak plus, tada se taj znak briše i zagrada se briše, a brojevi se prepišu kakvi jesu. Znači minus 2 plus 3 i izračunamo, to je 1. Znamo da predznak plus ne moramo pisati ispred brojeva. No, još na jednu stvar važnu ću vas podsjetiti. Na primjer, kada vi imate zadano 2x plus 3, to ne možete izračunati. To je i dalje 2x plus 3. To ne možete zbrajati, jer vi ne znate koliki je ovaj izraz 2x. X može biti bilo koji broj. Pa ne znamo koliko je to. Ne možemo nečemu što ne znamo koliko je dodati 3. Znači pa 2x plus 3 je i dalje 2x plus 3. E sad, kad smo to malo ponovili, idemo se vratiti na naš primjer. Znači pogledajte, zadana je jedna linearna jednadžba u kojoj imamo izraze u zagradi. Evo, imamo zagradu ispred koje je minus, i imamo zagradu ispred koje je plus. Kada imate tako zadano, uvijek prvo rješavamo se zagrade na način da pazite što se nalazi ispred zagrade. Pa uočite još jednom, ispred ove zagrade je minus, a ispred ove zagrade je plus. Primjenimo pravila na koja smo naučili, pa znači 3x prepisujemo. Minus brišemo i zagradu brišemo, a brojeve ćemo prepisati. Ovdje ne možete primijeniti da ovo izračunate. To ne, zato što vi ne znate koliko je 2x minus 1. To ne. Znači možete ovdje primijeniti jedino način da se oslobodite zagrade, a brojevima promijenimo predznak. Pa znači pišemo minus 2x plus 1 jednako. Isto tako ovdje 5 ćemo prepisati,
Znači ne možemo zbrojiti 2x plus 3, ne možemo, to smo malo prije objasnili, i gledamo ispred zagrade je plus, znači taj će se plus obrisati i zagrada će se obrisati i u brojevima se ne mijenja predznak, pa pišemo plus 2x plus 3. Sada, kada smo se oslobodili zagrade, nepoznanice na lijevu stranu, poznato na desnu. Što su nam nepoznanice? Pa svi ovi brojevi koji u sebe imaju x, jel tako? Pa onda 3x prepišemo, minus 2x prepišemo, oni se nalaze na lijevoj strani, ostaju na lijevoj strani, ne mijenjaju se predznak, ali 2x se nalazi na desnoj strani, prebacujemo ga na lijevu stranu i on je minus 2x jednako. Brojeve koje znamo pišemo na desnu stranu, evo 5 i 3 se nalaze na desnoj strani pa im ne mijenjamo predznak, ali 1 se nalazi na lijevoj, mijenja stranu pa je minus 1. Sada sredimo strane. Znači minus 2x i minus 2x su minus 4x i 3x su minus 1x, ali pišemo samo minus x jednako. 5 plus 3 je 8 i minus 1 je 7. Rekli smo da nepoznanica ne smije ispred sebe imati koeficijent, to je broj koji ga množi, ili da bude negativna. Znači, ako se desi kao u ovom slučaju da je negativna, tada ću ja sve pomnožiti ili podijeliti, svejedno je, sa minus 1. Jer kada množim ili dijelim sa 1, tada se promijeni predznak, ali ne mijenja se apsolutna vrijednost. Pa minus x podijeljeno minus 1 je plus x, taj plus ne pišemo, a 7 podijeljeno minus 1 je minus 7. Eto, riješili smo ovaj primjer, nadam se da vam nije tako teško, no probat ćemo riješiti i još koji primjer kako bi vidjeli kako to ide. Pa evo, možete zajedno sa mnom pisati zadatak, evo neka nam to bude prvi zadatak. Pa pišemo 12 minus u zagradi 3x minus 7 jednako 3x minus x plus 1. Znači, prvi korak je da se oslobodimo, rješavamo se zagrada. Pogledajte, zagrade imamo ovdje i tu uočavamo da ispred zagrade je minus i ispred ove zagrade je minus. Sjećamo se da kad je ispred zagrade minus, tada se taj minus iz zagrada briše, a brojevima mijenjamo predznak. 12 prepišemo i sada brojevima mijenjamo predznak, pa će biti minus 3x plus 7. Ovdje je bilo minus, ali zbog ovog minusa postaje plus 7. 3x prepišemo. Sad, opet imamo zagradu ispred koje je minus, znači minus brišemo i zagradu, ali brojevima promijenimo predznak. Pa imamo minus x minus 1. Sada smo se oslobodili zagrade i sada nepoznanice na lijevu, poznato na desnu stranu. Evo imamo nepoznanicu minus 3x, pa 3x i minus x. Znači te brojeve ćemo napisati na lijevu stranu. Minus 3x se nalazi na lijevoj strani i ostaje. Ovaj 3x se nalazi na desnoj, selimo ga na lijevu stranu pa će biti minus 3x. I ovaj minus x će postati plus x. Stavljamo jednako. Minus 1 se nalazi na desnoj strani, ostaje na desnoj strani. 7 će biti minus 7 i 12 će biti minus 12. Sad, sredimo strane. Minus 3x i minus 3x je minus 6x, plus 1 je minus 5x. Jednako. Minus 1 i minus 7 su minus 8 i minus 12 su minus 20.
podijelimo sve sa brojem uz nepoznanicu, a to je -5. I sada, -5x podijeljeno -5 je x, a -20 podijeljeno -5 je 4. I rješenje ove jednadžbe je 4. Eto, sada ćete pokušati sami riješiti nekoliko zadataka i provjerite koliko ste naučili.